bez mjesta za Boga. U njegovom srcu čovjekov unutrašnji svijet je mračan, beznadan i prazan. Bez Božjeg usmjeravanja, čak i ako vladari i sociolozi razbijaju glavu kako bi očuvali ljudsku civilizaciju, uzaludno je. Nijedna osoba ne može ispuniti prazninu u čovjekovu srcu, jer nijedna osoba ne može biti život čovječi i nijedna društvena teorija ne može osloboditi čovjeka od nevolja praznine. Znanost, znanje, sloboda, demokracija, užitak i udobnost čovjeku donose samo privremenu utjehu, čak i kad sve to ima. Čovjek i dalje neizbježno griješi i šali se na društvenu nepravdu. Posjedovanje ovih stvari ne može spriječiti čovjekovu žudnju i želju za istraživanjem. To je zbog toga što je čovjeka stvorio Bog, a čovjekove besmislene žrtve i istraživanja mogu mu samo još više donositi patnju i uzrokovati da čovjek živi u neprestanom stanju tjeskobe, ne znajući kako da se suoči s budućnošću čovječanstva, niti s putem koji je pred njim. Do te mjere da čovjek čak postaje uplašen od znanosti i znanja, a još više osjećaja praznine na ovom svijetu. Bez obzira na to živiš li u slobodnoj zemlji ili onoj u kojoj nema ljudskih prava, ti si potpuno nesposoban pobjeći od sudbine čovječanstva. Bilo da si vladar ili onaj nad kojim se vlada, potpuno si nesposoban osloboditi se želje za istraživanje sudbine otajstava i odredišta čovječanstva, a još manje sposoban pobjeći od neobjašnjivog osjećaja praznine. Koje su zajedničke čitavom čovječanstvu, sociolozi nazivaju društvenim fenomenima. No nijedan veliki čovjek ne može istupiti i riješiti takve probleme. Na posljedku čovjek je čovjek i nijedan čovjek ne može zamijeniti Božji status i život. Čovječanstvo ne treba samo pravedno društvo u kojem svatko ima
riječju